Dragi moji, veliki pozdrav. Dobrodošli u našu malu kuhinju. Prijedlog današnjeg ručka, možemo slobodno tako reći, su palačinci punjeni sa sirom, špinatom i pohovani. Pa možemo da počnemo. Mi tu imamo prijedno pripremljene palačinke, znači obične klasične palačinke, koje punimo u ovom slučaju s mladim sirom, sirom ribancom, sirom trapistom, edamerom, što imate kući. Začinimo, stavimo špinat, jedno jaje i sve to lijepo urolujemo. Tako. To nam više neće trebati. I prelazimo na pohovanje, znači klasično pohovanje, brašno, jaje, prezla. Što bi se reklo, bečki način pohovanja. I možemo... Imamo jedan palačinak prethodno pohovan, znači na isti način. Dok se naši palačinci peku, mi prelazimo na podlogu za serviranje i poslužit ćemo jedan lijep sos. Znači, tu imamo majonezu, stavit ćemo malo svježeg pešuna, malo posoliti. I sve to izmiješati. Tako. Tu imamo jedne lijepe rotkvice koje ćemo služiti kao dekoraciju. Naši palačinci su gotovi. Stavljamo ih na umbrus. Da bi umbrus pokupio ostatak masnoće. Tako, sasvim dovoljno. I možemo prijeći na serviranje, što da ne. Prelazimo na naš sos. Kao što smo rekli, sos se sastoji od majoneze, svježeg pešuna i sve to malo posolimo. To stavljamo s druge strane. I šta reći, dragi moji, to je bilo sve od današnje naše male kuhinje. Hvala lijepo i prijatno.